Ako sve bude išlo po planu, u ovo vrijeme iduće godine zračna luka Dubrovnik trebala bi izgledati totalno drukčije. Gotova je uzletno-sletna staza kao i renovacija postojećih rubnih staza i spojnica. Isto tako završili smo i rulne staze, isto tako dovršavaju se i parkirne pozicije gdje ćemo imati najviše parkirnih pozicija za zrakoplove u ovom dijelu Europe i susjednih zračnih luka. Kad vidimo ove susjedne zračne luke koje su u jeku pune turističke sezone prezauzete zrakoplovima, mi ćemo imati dovoljno mjesta što nam daje mogućnost i većih prihoda i daje nam mogućnost veće kvalitete što se tiče pružanja aerodromskih usluga našim korisnicima, odnosno aviokompanijama. Ostali dio radova se prebacio na drugu stranu zračne luke, gdje se trenutno radi na upravnoj zgradi, zgradi za opće zrakoplovstvo, a pri kraju su i radovi na postrojenju za aviogorivo. Oni će tijekom ovoga ljeta biti također dovršeni, gdje će biti puno veći kapaciteti za smještaj aviogoriva nego što je to bilo do sada. Osim toga, popravljaju se i prometnice i ovo takozvano rent-a-car selo je završeno. Ima još tu nekih radova, radi se i zgrada za vatrogasnu postrojbu, odnosno proširuje se ta zgrada. I mislim da bi sve to pomalo išlo kraju do konca ove godine ili početka sljedeće godine, da bi to sve trebalo doći svome kraju. Dakle, jedan ogroman projekt. I to financiran europskim novcem u 70%-tnom iznosu. U sve to zračna luka je ostvarila i velik porast prometa u odnosu na lipanj prošle godine. Više od 50.000 putnika prošlo je našom zračnom lukom u lipnju. Više je to od 5% porasta koliko je uprava zračne luke očekivala. Mi smo bili planirali nekakav porast od 5% prometa putnika kroz zračnu luku, međutim, eto, u pozitivnom smislu smo demantirani. Dakle, evo, već i sada u lipnju mjesecu smo imali porast 14%, što je zaista respektabilan broj. Zbog tih brojki, privođenju radova kraju, zadovoljnih putnika i radnika, vlada je jučer na svojoj sjednici za direktora predložila upravo Frana Luetića, pod čijim bi vodstvom trebao biti završen projekt razvoja zračne luke Dubrovnik, težak čak 225 milijuna eura.